Ono najvažnije za nogometni klub Orijolik iz Orijovca je da su zadržali kompletan igrački kadar iz prošle sezone. Ovog ljeta angažirali su nekoliko novih imena, uglavnom mladih i neafirmiranih igrača, dok je treća liga Istok upravo pravi poligon za razvoj takvih nogometaša. Trener Robert Dujić s pripremama je počeo 15. srpnja, te na popisu ima 20 igrača, što je više nego u prošloj sezoni. Kondicijski dio trenažnog procesa obavlja profesor Mario Marković, dok u tjednu imaju samo jedan dan za odmor. Vikendi su rezervirani za utakmice, dok su ih do sada odigrali 5. Pa evo, zadovoljan sam, mogu reći, sad smo treći tjedan završavamo, znači ušli smo već u debelo u drugu fazu, napori su već na vrhuncu. Apsolutno sam zadovoljan ponašanjem i radom što se tiče igrača. Evo, pokušavamo još isprofilirati nekoliko mladih igrača i još imamo dva igrača na probi da još kroz ove preostale prijateljske utakmice vidimo da li će nam moći biti pomoći. Tijekom ovih ljetnih pripremnih utakmica Orijolik je sa 2-0 poražen od Marsonije i to samo dva dana nakon što su krenuli s trenizima, dok su protiv Slavonca iz Nove Kapele odigrali 3-3. Do pobjede s 3-0 došli su protiv Podvinja, dok su na turniru u Pleternici prvo sa 4-2 poraženi od domaće Slavije, a onda s 3-2 i od Kutjeva. Nova ekipa, pa nije baš nova ekipa, imamo relativno staru ekipu. Prošle sezone došao sam tu par novih, ali relativno malih igrača. Kadar će uglavnom neki ostati isti, prvenstvo, a ja mislim onako koji do sad. Ništa ono sad s nekim bu pojačanjima, a ovo su ostali mladi igrači koji će, eto, kažem, trener kroz utakmice lagano priključivati i nadam se da će nam doneti još jedan dodatan plus u ekipi. Ovog ljeta Orijolik je napustio samo napadač Dario Batalo, koji je otišao u Slogu iz Nove Gradiške. Zato je došlo nekoliko novih mladih igrača, poput napadača Ivana Benkovića iz Batrine i njegovog vršnjaka Olivera Marosavljevića, koji također igra u napadu, a stigao je i Svjetlosti Lužani. Nakon teške ozljede i dugačke stanke zbog koje je propustio prošlu cijelu sezonu, u treningu je ponovno Kristijan Lucić, dok je radu s prvom ekipom priključen Matija Ivezić, koji još uvijek nema 16 godina. U klub se iz Osječke Murse vratio Zvonimir Bošnjaković, dok je povratnik iz Kutjeva i vratar Stjepan Zeba. Zadovoljstvo mi je što sam se vratio tu na poziv predsjednika Milinkovića, trenera Dujića. Tu se najbolje osjećam, trebam se zahvaliti bivšim klubovima na dobroj sezoni, na korektnom odnosu, a evo, tu smo domaća ekipa, već dobro poznata svima, manje više okosnica, Đerek, Jurić, svi su ostali. Tako da ne znam, nadam se da možemo parirati u sami vrh, pa ćemo vidjeti šta nosi liga. Na trenizima su Amerikanac iz Njujorka Debo, kao i Nigerijac iz Lagosa Obimbola, koji se još uvijek nalaze na probi. Radi se o bočnom i napadaču koji su mlađi igrači, te oni moraju započeti utakmicu tako da će se do početka prvenstva znati hoće li ostati u Orijovcu ili ne. Uoči početka nove sezone u Orijoliku nemaju ambiciju plasmana u viši rang, već što bolji plasman u trećoj ligi Istok, kao i u Kupu Hrvatske u kojem su nositelji. Dosta je novih ekipa u ligi, međutim ove godine će to biti puno više izjednačeno po mom razmišljanju i da pače svi ovi klubovi koji su ušli prve godine poznato, znači da daju nekakav svoj maksimum, tako da ja u svakom slučaju očekujem ligu jednako tešku kao i prošle godine, ali svakako će biti zanimljiva. Pa evo, za sad mogu potvrditi da je korektno, upravo iz tog razloga radi profesor Marković, ovdje puno radimo na prevenciji i nadam se, s obzirom da ipak igrački kadar neće imati baš toliku širinu, primarno smo se posvetili u pripremnom periodu, znači razvoju nekakvih sposobnosti, ali i sprečavanju povreda. Sutra nogometaši Orijolika od 20 sati protiv Bonka iz Bebrine igraju svoju 6. pripremnu utakmicu u sklopu Dana Slavonca u Brodskom Stupniku. Prvenstvo im počinje 20. kolovoza s domaćom utakmicom protiv Naška iz Našica.